Danas je svijet bliže nego ikad. Ideja nastala na jednom kraju svijeta, realizuje se na drugom. Uspjeh je bliži ako vrijedno radiš i imaš pravu podršku. Da bi odmarao ko čovjek, bogovi, moraš da radiš ko tri čovjeka. Snažan temelj daje slobodu svakom kreativnom čovjeku da ostvari sve svoje ideje. Hoću da moja zemlja ima pravu podršku na putu ka uspjehu. Zato hoću da moja zemlja ima snažan oslonac. Partnerstvo za sigurnu budućnost. Crna Gora u NATO.